poštovani štovatelji Svetoga Vlaha. Ovogodišnju festu Svetog Vlaha zbog pandemije COVID-19 slavimo pod posebnim uvjetima, u nešto skromnijem ozračju, ali s jednakom privrženošću i ufanjem u njegov zagovor. Dok vama koji nas pratite putem interneta i televizije nedostaje fizička prisutnost i zajedništvo okupljenih ovdje na ovom prostoru, nama nedostajete vi. Nedostaje nam vaša fizička prisutnost, ali vjerujemo da i jedni i drugi ovim okolnostima možemo osjetiti snažnu duhovnu povezanost i zajedništvo kako jednih s drugima, tako i svih nas zajedno s dragim nam svecem, s našim Svetim Vlahom. Nadam se i vjerujem da nam je težina fizičkog razmaka ili distance i svih onih uvjetovanosti koje su s tim povezane, a koje se odražavaju na našu festu, stvorila čežnju i pročistila pogled za drugoga Boga i druge ljude i da polazeći od drugoga Boga, kojega nam naš Sveti Vlaho svjedoči svojim moćnim zagovorom, možemo vidjeti druge ljude ne samo kao sredstva za zadovoljenje vlastitih ciljeva i interesa, nego u njihovoj realnosti, u njihovim potrebama, njihovim strahovima, njihovim nadanjima. Takav pogled na drugoga i druge, na Boga i ljude, sposoban je skinuti sve velove anonimnosti i indiferentnosti koji su često bili, a čini se da su još svojstveni našem svijetu i vremenu. I prepoznajući drugoga koji nam se u Isusu Kristu iz Nazareta učinio bližnjim, takav je pogled sposoban u drugima prepoznati svoje bližnje, prepoznati braću i sestre. Ovdje izražavam dobrodošlicu monsignoru Marinu Barišiću, splitsko-makarskom nadbiskupu i metropoliti, monsignoru Draženu Kutleši, splitsko-makarskom nadbiskupu koadjutoru i porečko-pulskom apostolskom upravitelju, monsignoru Petru Paliću, apostolskom upravitelju Hvarske biskupije, biskupu Mostarsko-duvanjskom i apostolskom upravitelju Trebinsko-mrkanskom, monsignoru Mati Uziniću, riječkom nadbiskupu koadjutoru i dubrovačkom apostolskom upravitelju, koji ove godine domaćin, ali i predvoditelj euharistijskog slavlja na festi. Iz Kostarike čestita nam Luka Jerez Grbić s mamom Dadom i tatom Đurom, a još južnije iz Lime, Perua, čestita dragu festu našeg grada Ivo Ucović. Iz Australije svoje čestitke šalje konzulica Republike Hrvatske Ida Gamulin. Preko doktorice Marije Radonić iz Azije nam stiže tradicionalna čestitka mještana malog mjesta Ganduli u Goji u Indiji. I mi njima želimo blagoslovljenu proslavu Svetog Vlaha.